Danas je i znanosti, neuropsihologiji ili psihijatriji jasno da čovjeka čini sretnim srce koje slobodno za sebe darije. Ne zgrtanje nekakvih užitaka koji su ne samo prolazni u duljini nego u dubini, nego kad čovjek sebedaran. Interesantno, tu vidimo da smo stvorili sliku i priliku Božju, da čovjek kad se dariva, kao što je Bog u sebi darivanje, samo stvaranje biblijski se govori dat postojanje nečemu. Evo, Bog je mene i tebe htio. Ja u zadnje vrijeme sam sebi ponavljam i drugima, i da ne želiš biti voljen, nemoguće. Evo, beskrajno si voljen i vrijedan. U očima onoga koji je istina, i kao čovjek i kao muškarac. Kako je ta istina oslobađajuća, kako je ta ljubav iscjeljujuća i kako je divno, lijepo, istinito biti vjernik. Evo, biti svjestan, Bog je mene želio. Ne postoji biće koje je neželjeno. Nažalost, postoje ljudi koji su nas svjedočili suprotno svojim postupcima prema nama, ali zato mi kad molimo za oprost, oslobađamo se svoga zla, a kad praštamo od srca, oslobađamo se navezanosti na tuđe zlo. I u tom smislu možemo slobodno reći da je čovjeku, da bi zaista živio čovječno, da bi živio zdravo, nužno da bude vjernik. Inače, kao stablo bez korijena i bez plodova, onih pravih i trajnih.